Ministre, posljednja 13. osoba u Širokom Brijegu, njoj je konstatirana zaraza, vraćena je svojoj obitelji, a oni su tek dodatno, znači, poslani na analizu. Situacija je bila ovakva. Liječnici su nakon uzimanja anamneze epidemiološkog izvida utvrdili da nema rizika za koronavirus. Međutim, kad su došli u Mostar na sveučilišnu kliničku bolnicu i također se to potvrdilo, s obzirom da je ta osoba plućni bolesnik, zbog ove cijele epidemiološke situacije na nivou županije, kako županije tako i šire, ipak su napravile testiranje i potvrdila se koronavirus. Liječnici su u sveučilišnoj kliničkoj bolnici zaključili da ta osoba nema indikacije za hospitalizaciju, da se takav oblik kronične opstruktivne plućne bolesti može liječiti u kućnim uvjetima na terapiju koju su preporučili. Ali ona je sa svojom obitelj? Njena obitelj je dobila upute od tih liječnika da osoba ide u karantenu, znači u kućnim uvjetima, a svi ostali će biti praćeni zato što su oni prvi kontakti. U slučaju pojave simptomatologije, pravila struke jasno kažu da će se takve osobe testirati. Ja kao liječnik njih smatram pozitivnih, jer ako ste vi sa svojim ocem u dobrim odnosima ili sa svojom suprugom, mislim da ste i vi zaraženi. Tako da je to faktički obiteljska karantena. Hvala na pitanju.